Treća redovna sjednica gradskog vijeća u Mostaru još uvijek je u tijeku, a od 24 točke vjerojatno građanima najzanimljivija je ona o nacrtu i izvršenju proračuna. Naime, proračun grada Mostara i za 2021. bit će sličan onim prethodnim koji nije donosilo gradsko vijeće jer nije postojalo, nego ga je donosio federalni parlament. Prema tom nacrtu oko 89,5 milijuna iznosit će ukupni proračun grada Mostara, a najveći dio od toga oko 14%, odnosno 32 milijuna maraka, ići će na plaće zaposlenih u gradu. Kultura će u ovoj godini prema predloženom nacrtu proračuna dobiti oko 3,5 milijuna maraka. Mladi, to jest izdaci za mlade, iznosi oko 280 tisuća. Izdaci za sport su planirani u iznosu od oko 700 tisuća. Aerodrom Mostar, odnosno zračna luka, po ugovoru sa niskotarifnim letovima iz Njemačke dobit će 300 tisuća maraka koje grad svake godine mora platiti ovoj aviokompaniji. Služba za komunalne poslove i okoliš, koji mnogi građani i vijećnici ocjenjuju kao najkritičniju za održavanje čistoće, traži da se sredstva od nekakvih 900 tisuća maraka dodatno uvećaju kako bi se grad očistio. Za zelene površine planirano je oko 850 tisuća, te za urbani mobilijar oko 310 tisuća. Inače, na početku sjednice gradskog vijeća predsjednik vijeća i neki vijećnici su negodovali zato jer jučer se sastalo povjerenstvo, to jest komisija za izbor i imenovanje, i iz te komisije je u medije procurila vijest da većina članova komisije je glasala protiv Radmile Komadine za novu staru glavnu savjetnicu gradonačelnika grada Mostara. To nije konačna odluka i danas bi se na vijeću mogla naći točka o glasanju za nju. Inače, da ponovimo, Komadina je od 2006. na toj dužnosti još sa Ljubom Bešlićem, a vidjet ćemo hoće li biti glavna savjetnica i Mariju Kordiću. Studio.